Pozdrav, dragi moji dobri ljudi. Konačno da uhvatim malo vremena i da vam se javim. Znam da sam davno već obećala ovaj snimak sa prekrasnog imanja Schönbrunn u Beču. Međutim, nikako nisam nalazila vremena jer smo se mi u međuvremenu selili i svašta se tu događalo. Ali evo ga, sada sam konačno sa vama i radujem se da vam prikažem ono što sam u Beču zabilježila. Naš smještaj se nalazio na oko 4,5 km od ovog prelijepog imanja i mi smo sa prijevozom došli do ulaza gdje se prvo zapravo vidi Glorieta koju upravo gledate. I tako da smo prvo to posjetili na ovom imanju. To je prelijepo mjesto gdje se svakako možete odmoriti, popiti kavu, uživati, pojesti neki lijep kolač. Ja sam onako bila oduševljena i posmatrala, tako da vam je ove snimke uglavnom snimio moj suprug, nešto sam snimila ja i zahvaljujući njemu imamo ove prelijepe snimke. A ja inače kad sam negdje tako daleko i kad po prvi put posmatram neka mjesta, prosto se uživim u ista i nekad totalno i zaboravim na kameru i da vam snimam. Mnogo više zapravo fotkam i mnogo više fotki i reels snimaka moći ćete naći na mom Instagram profilu Mirela ovdje, gdje vas pozivam da se pridružite i dijelite sa mnom i svakodnevnicu i sadržaj sa putovanja. Tako da dobrodošli i tamo, a voljela bi da se družimo. Mi smo odabrali za ovu posjetu kraću verziju posjeta dvorcu Schönbrunn, što mi je iskreno žao, jer čim sam kročila ovaj dvorac, shvatila sam da je ovo toliko predivno mjesto i da sam trebala dužu. U svakom slučaju, Tran nalazi elegantno rješenje. Poziva se Gdje smo putem ovih malih uređaja slušali naratora koji je pričao priču o dvorcu i njegovim stanovnicima i sve nam to na našem jeziku objašnjavao, tako da gdje god ste stali pored svake sobe mogli ste da dobijete objašnjenje što se tu odigravalo i šta se dešavalo u tom nekom vremenu. Mene je najviše naravno oduševio čitav koncept toga kako su oni osmislili priču kroz ovo putovanje. U nekom od narednih videa družimo se još sa istoga mjesta. Do tada lajkujte video ako vam se svidio i čujemo se ljudi moji uskoro. Šaljem vam svima veliki pozdrav.